čovjek, često puta komuniciram u ovim početničkim vremenima ovoga ministarstva, jedan čovjek ne može sam, niti može jedan resor sam. Mnogo resora je uključeno, cijela vlada stoji iza ovog projekta, puno pokušaja je bilo demografskih revitalizacija, ali evo vjerujem da je konačno došlo vrijeme da ćemo svi skupa učiniti sav napor za naša ognjišta. A ognjišta su nam od juga, Dalmatinske zagore, Like, Slavonije, Baranje i svih naših mjesta. Ti prekrasni, prelijepi krajevi ne zaslužuju da umru, da zamru, da ih nema. Prema tome, dat ćemo sve od sebe što možemo dati, da potaknemo naše ljude, da zavole više život, da zavole više domovinu i da se iz ljubavi prema domovini, obitelji, rađaju naša djeca. Kroz taj ured i cijelu ekipu koju sam preuzeo s njom, tu ima marljivi i čestiti ljudi koji rade, a tek novi i trebali ministarstvo doći i čeka nas velika odgovornost. Mjere koje mi želimo predložiti su povećanje jednokratnih novčanih potpora za novorođenu djecu, za svako rođeno dijete, neka majka dobije godinu mirovinskog staža, za snižavanje dobne granice i za izračun mirovine. Planiramo uvesti povećanje novčane nagrade za korištenje prava na roditeljski dopust zaposlenih i samozaposlenih roditelja. Planira se udvostručiti trajanje plaćenog očinskog dopusta sa 20 na 30 radnih slobodnih dana. Razmatra se delimitiranje iznosa doplatka za djecu za sve skupine korisnika. Općina Drenovci,